Bog svima, ja sam Ivana Plehinger, dragi moji, sretan vam Božić. Evo kako sam vam se uparadila. Imam i kapicu ovu smiješnu gore. Dakle, sretan Božić i svima vama koji slavite danas i koji ne slavite danas, koji ćete tek slaviti. Dakle, ja znam da smo mi na ovom kanalu zbog ljubavi, a ne zbog ničeg drugog i hvala vam što uvijek ovdje ono što ostaje samo ljubav je, kako kaže i moja knjiga. Dragi moji, baš danas, iako nije srijeda, ovaj video, jer sam htjela da se vidimo na ovaj dan, i htjela sam vam ispričati šta mi se dogodilo prošli tjedan i na neki način vam se zapravo zahvaliti što ste svi bili uz mene u prošloj godini koja je za mene stvarno bila u nekim trenucima vrlo izazovna. Svi vi znate što sam prošla s mojim starijim sinom Janom kad je imao tešku prometnu nesreću. On je sada odlično, hvala Bogu na tome. I baš on je uključen u ovo što vam želim ispričati. Evo što se dogodilo. Dakle, prošli tjedan Jan je imao koncert sa svojom školom u kojoj pjeva Husari Tomčić, škola pjevanja. Imali su koncert u Zagrebačkoj komediji i sad cijela obitelj naša naravno dolazi na taj koncert i koncert ide i naravno prekrasno je kao i svaki puta i u jednom trenutku naš Jan staje pred orkestar sam i pjeva meni jednu od najljepših pjesama koja se zove Have Yourself a Merry Little Christmas. I sad Bruno i ja se gurkamo kao, vište kako nama nije nam prijavio da će pjevati sam, kao više on je nama htio prirediti neko iznenađenje, mislimo si mi. I on pjeva i tako je lijepo i ono, fičuka umjesto sola, dakle uživamo svi, na kraju završi, svi vrište i tako dalje. Uglavnom, sve je lijepo i činiti se pomalo normalno, kao da je on nama htio pripremiti neko iznenađenje. Dakle, mi smo imali takav osjećaj. I uglavnom završi taj koncert i mi čekamo Jana da dođe. I dođe do nas moja draga prijateljica Doris, harfistica, koja mi je bila cimerica prije dosta godina. I dođe ona do mene i kaže, Bože dragi, pa onaj vaš sin je stvarno tako čudo. Zamisli ti tako to uletjeti u zadnji čas, priča ona nama. Ja velim, molim. Kaže ona, pa šta ti ne znaš? Ervin Baučić, jedan sjajan pjevač kazališta komedija, on se razbolio i nije mogao doći i pjevati tu pjesmu i odlučili su u zadnji čas da će Jan bez probe doći i stati pred čitavu komediju, pred čitav orkestar i otpjevati tu pjesmu. I dakle, mi smo bili u potpunom šoku, on to nama nije rekao, jer eto, nije uopće znao valjda kako da nam kaže, valjda da se ne splašimo u svemu tome. Tako da je to bilo jedno stvarno divno iznenađenje i ono što ja želim je da vi sada vidite kako je to bilo. Pjesma je divna i prigodna baš za ovaj dan i za to da vam svima još jednom zaželim sve najbolje, ne samo na ovaj dan, nego da na sve dane vašeg života vam želim sve najbolje i svako dobro i spoznaju da je uvijek samo dobro ispred svih nas i želim nam da se družimo još dugo svi i da budemo svi u zdravlju i u veselju, baš onako kako treba biti. A sada poslušajte kako je to zvučalo, a ja vas sve puno pozdravljam. Merry little Christmas, make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are, as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all be together, if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now.
we all be together if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas. Dragi moji, ako vam se svidio ovaj video, stisnite like i dijelite ga onima koje volite, pretplatite se i na moj kanal, to ne košta ništa naravno. I ajmo se družiti i na drugim društvenim mrežama, pronađite me i na Instagramu i na Facebooku, a i vidimo se ovdje svaku srijedu. Bog!